da ti jesi naš gospodar i Bog i dobrodošao kralju i Bože naš među nas, među narod tvoj ovdje na ovome mjestu. Dobrodošao diljem Hrvatske, gdje god se okuplja narod tvoj, pa tako i diljem svijeta. Neka bi se proslavilo i svetilo tvoje ime od istoka do zapada, od sjevera do juga, u sve dane. Gospodaru Bože svevladaru. Amen. Evo, dobrodošli još jedan put u Dom milosti, a znademo da je među nama uvijek Isus i to želimo da On bude u centru naše pozornosti. On koji je živa riječ, a potom pisana Božja riječ koja nas hrani, tamana sa neba od koje živimo, jer uistinu ne živi čovjek samo o kruhu, amen, već od svake riječi koja dolazi iz ustiju Božjih. A danas, ovaj dan, doista je Božja trpeza bogata. Tako da, hvala vam na vašim molitvama za mene, jer doista mi je potrebna Gospodja pomoć i milost da bi na što jednostavniji, a opet znakovit način iznio ovu poruku, ovu Božju riječ i kako bi ta riječ urodila plodovima u našim životima. Ponajviše, odmah ću reći, u životima braće, i to one braće koji su u braku, koji su oženjeni. Za njih se ili na njih posebno odnosi ova Božja riječ. U serijalu smo još uvijek suze koje život znače i prošli put smo govorili i počeli govoriti o uzaludnim suzama i danas ćemo nastaviti o uzaludnim suzama. Govorili smo o kontekstu, govorili smo što Bog veli u Malahiji, 2. poglavlje, ali 13. stih, međutim i 1. i 2. stih, kako Bog zamjera svećenstvu, kako zamjera pastirima njegovoga stada, kako se ponašaju i što rade krivo. Podsjetimo se što veli riječ Gospodnja u Malahiji 2. poglavlje, a 13. redak. I ovo još vi činite. Zalijevate suzama Jahvin žrtvenik, tužeći i ridajući, jer on više neće da se žrtvi prikloni. Iz ruke mu vaše ona nije ugodna. Riječ je Gospodnja. Da bismo bolje razumjeli ovaj biblijski tekst, u par navrata ćemo pogledati kontekst, kako u odnosu na ovaj, tako i na neke druge stihove, odnosno retke iz Malahije proroka. Iz Božjega zakona, naime, mi znademo, vrlo jasno to definirano, da samo svećenici imaju pristup žrtveniku Gospodnjem. Vidimo svi tekst ovdje pred nama. Zalijevate suzama Jahvin žrtvenik. Svećenici su imali pristup žrtveniku Gospodnjem i samo su oni mogli prinositi žrtve na Gospodnjem žrtveniku. Kako sami za sebe, tako i za svoje vlastite grijehe, tako i za grijehe sveg naroda. Činjenica je, dakle, čitamo i razumijemo da naš Gospod odbija svećeničke žrtve, da se on oglušuje na njihove molitve, iako i suzama zalijevaju žrtvenik, slikovito govoreći. Ali i doslovno. I doslovno i slikovito, vidjeti ćemo to za koji trenutak. Naime, neki smatraju, teolozi i bibličari, da je moguće ovdje riječ o figurativnom govoru. Na koji način? Naime, Judejci su svojim postupcima toliko ojadili svoje žene, svoje supruge, nanijeli im toliko patnje i boli, da su molitve žena prožete suzama do te mjere, kao da i sam Gospodnji žrtvenik zalijevaju suzama. Da stvar bude gora, ono što je činjenica, jesu da su te suze, ili za te suze su direktno odgovorni njihovi muževi. Vidjet ćemo kakovi su oni doista. A one su
ostale nezaštićene. To je zanimljiva ideja i promišljanje, međutim, riječ Gospodnja ovdje po proroku Malahiji nedvojbeno nam daje do znanja da je riječ upućena svećenicima, odnosno levitima, rekli bismo mi danas voditeljima bogoslužja i liturgijskog slavlja, onima koji su zaduženi za zdravlje Božjega stada. Dakle, duhovnim pastirima. To je ovdje iz teksta vrlo jasno. Ono što Bog zamjera i kao da im veli, dragi pastiri i svećenici, vaše su suze samo farsa. Pokajanja pravoga nema, stav srca ostao je nepromijenjen i jedno je jasno, zbog počinjenog grijeha u narodu, čuj pozorno, zbog počinjenog grijeha u narodu, Bog se oglušuje sada na molitve svećenika. Žrtve koje su muževi donosili i prinosili Bogu nisu ugodne. Kao da Bog veli, ne preostaje mi drugo nego odbaciti vaše licemjerno bogoštovlje. I tu dolazimo do pravoga problema. Dakle, postojao je opravdani razlog zašto je Bog odbacivao i odbijao njihove žrtve i njihove prinose, sve ako bi i sa suzama Bogu prinosili svoje žrtve, sve ako bi se molili sa suzama, Bog kaže stop, ja vaše žrtve primiti ne mogu. Hajdemo pogledati i probati sagledati tu situaciju iz današnje perspektive. Moguće je, dakle, brate i sestro, plakati tijekom bogoslužja, tijekom liturgije, potpuno prepušteni emocijama, poput mnogih duševnih kršćana današnjice. Nadam se da me ispravno razumijete. Mnogi kršćani u ove dane toliko su prepušteni svojim emocijama, preplavljeni emocijama, da će i plakati. Međutim, da li te suze i te emocije imaju pravu, stvarnu duhovnu vrijednost? To je upitno. Tijekom pjesama slavljenja i obožavanja. Dakle, čak i u trenucima kada ljudi slave Boga ili bi trebali Boga slaviti svim srcem svojim, svom dušom, svom pameti svojom, zapravo pokvare i samo slavljenje, jer mi se na sebe okrenuti su sebi. Nažalost, to je činjenično stanje koje je danas prisutno sve više i više. To je barem moja prosudba, ne želim suditi nikoga, ali to je moja prosudba na temelju riječi, ali na temelju onoga što vidim i čujem da se zbiva. Rekao bi Jakov, neka tako ne bude među vama u svojoj poslanici. Dakako da nije problem u suzama. Ne, nije problem u suzama, jer iskrene suze pokajanja su uvijek dobrodošle. Amen. Upravo tako. Međutim, riječ je o motivima. Što nas pokreće tijekom bogoslužja? Zašto činimo ono što činimo? Neki od, pod navodnike ću reći, poznatih i slavnih iz svijeta suvremenog kršćanstva, prisutni na internetu, pa tako i u Hrvatskoj, jer gle čuda, internet doseže i hrvatsku obalu i kopno. Toliko daleko odlaze da će reći ne štuješ Boga radi Boga, već radi samoga sebe. Jer Bogu je bitno da smo mi sretni, a ako smo mi sretni, onda je i Bog sretan. Kako fantastična izjava. Ne možeš vjerovati ušima. Dakle, štujem Boga radi samoga sebe. Apsolutno ne i ne i ne. Kako sramotna izjava, reći ću otvoreno, kako evidentno izvrtanje poruke evanđelja, kako eklatantan primjer licemjernog i komercijalnoga, namjerno ću reći komercijalnog kršćanstva. Jer mi smo tu da vam ponudimo proizvod. Da odete radosni sa ovoga mjesta. Nećemo govoriti o grijesima, nećemo govoriti o potrebi pokajanja, izbjegavat ćemo spominjanje križa Isusa Krista i njegove dragocjene krvi. To ćemo zanemariti. Aktualne teme, devijacije
moralnosti u društvu ćemo također izbjegavati, biti ćemo politički korektni, zapravo bit će nam vrlo ugodno na ovome bogoslužju. Doista neispravno i tužno. Takovo jedno licemjerno kršćanstvo je prisutno u svijetu danas i otvoreno ćemo kazati da sa istinom iz Božje riječi takvo kršćanstvo nema nikakvih dodirnih točaka osim što se nekada otvori Biblija ili se sa Biblijom maše. Možda treba ponoviti, dopustite mi, ako netko nije znao. Naime, naš spasitelj, Isus Krist, nije na križu umro da bismo mi bili sretni. Isus je na Golgotskom križu umro da bismo mi od grijeha i vječne smrti bili spašeni. Amen. I to je prava istina, a ne da bismo se mi dobro osjećali. I zato mi u ovaj dan našega spasitelja i štujemo i častimo i obožavamo, jer je jedino on i samo on našega divljenja i štovanja dostojan. Haleluja. A ne da bismo mi se osjećali bolje. Ponavljam, sa tugom ću to reći u srcu, da neki kršćani u današnjem kršćanstvu, čak i tijekom štovanja Boga, žele čovjeka staviti u centar pozornosti. Nešto sam o tome govorio, nešto smo rekli o tomu prošli tjedan, da čak i tijekom štovanja i slavljenja Boga znaju sve zapravo upropastiti stavljajući čovjeka u centar pozornosti i upravo to mi ne želimo. Već kao moto ponavljamo, dobrodošli u dom milosti gdje je Isus u centru pozornosti. On je bitan, a ne ti i ne ja. I naše zajedno štovanje i okupljanje oko njega, to je bitno. I to želimo, ka tome se ispružamo. Moguće treba utvrditi gradivo i pojasniti jedanput zauvijek da bez Boga čovjek ne može živjeti. Bog bez čovjeka može živjeti. Ali čovjek bez Boga živjeti ne može. Malahija, prorok, jasno i nedvojbeno pronosi i prenosi ono što je u Božjem srcu. Što kaže riječ Gospodnja? Možete plakati, možete tugovati, možete ridati, ali sve vam uzalud. Jer ja vidim što vam je u srcima. Kao da Bog veli, ajde prestanite glumatati. Kao da veli, zbog vašeg licemjerja, dvoličnosti, neiskrenosti, vaših krokodilskih suza, ja odbacujem vašu žrtvu, ne želim ništa primiti iz vaših ruku. Prestrašno. Međutim, to je Gospodnja poruka. Neka nam se to ne dogodi. Ne dogodilo nam se to. Ali sve me strah da je situacija globalno, pa onda i nacionalno, u tijelu Kristovom takova da smo mogući na rubu da Gospod veli, ne želim ništa primati iz vaših ruku. Nikakve vaše žrtve, nikakvo štovanje, nikakvo slavljanje, jer to mi se ne mili. Da kako ova riječ ima svoj podkontekst i vrlo je specifično namijenjena određenoj skupini ljudi unutar Božjega naroda. Ako već to nisam spomenuo, ponoviti ću u tom slučaju, ako jesam, riječ je o braći u Kristu, o oženjenoj braći u Kristu, o onima koji imaju obitelj, koji imaju svoje supruge. Idemo dalje. Može li oltar zalijevati se suzama? Može, a da je sve uzalud, isto može. Kao što rekoh zadnji put i danas ću reći, kao što bi u Bosni rekli, džaba vam suze. Nemojte misliti kao da naš spasitelj veli, nemojte misliti da ću uslišati vaše molitve samo zato što ste počeli plakati, zato što ste malo emotivni. Jer svojim me suzama i emocijama ne možete kupiti. Riječ je Gospodnja.
u slobodnom prijevodu, dakako, kao da Bog to govori. Naime, prorok jasno, Malahija, daje do znanja svojim suvremenicima, iz teksta je to također vidljivo, da se u pravovjerno bogoštovlje, prošvencalo nešto, nekakvi elementi poganskoga štovanja idola. A takva vrsta takozvanog štovanja samo je uzaludni oblik manipulacije. Jer u poganskom štovanju ljudi bi na sve načine, pa tako i svojim emocijama i suzama, pa čak i samokažnjavanjem, htjeli nekako umilostiviti i odobrovoljiti svoje božanstvo. Pa su to počeli kopirati i Izraelci. Ništa čudnoga u tome i to nije prvi put da se to događa. Međutim, takva vrsta manipulacije, ta pod navodnike reći ćemo metodologija, kod Boga Jahve ne pali. Haleluja. Da ne kažem da se određena vrsta poganskog štovanja, pa da se čak i određeni poganski rituali, neću, možda je prejaka riječ, ispričavam se, moguće ne ritual, ali u slavljenju, tijekom slavljenja, recimo na Božić 2020. godine, nije daleko od nas, ipak je na europskom kontinentu, u Švedskoj, čisto nama za informaciju. Čisto da razumijemo, ne da bi osudili, ne, već da bismo se molili Bogu za milost. U globalno prisutnoj Hillsong crkvi u Švedskoj, na Božić, sad nećemo o tome govoriti u detalji i prikazivati, ali na Božić, evo internet pa vidite sami, na Božić, slavljenje u crkvi, sad ovo je digresija, slavljenje na Božić. Velika je to prostorija, rekao bih, ne bih rekao sakralni prostor, već prostorija, velika bina, rasvjeta, dance grupa, i to poveća jedna dance grupa. Prva stvar, pjevaju melodiju, dakle ide melodija i riječi jednog repera iz Amerike, a riječi su odbojne, vulgarne, erotične i tako dalje. I oni su u tom stilu džuskaju i cupkaju. Na iste riječi, u crkvi, gdje bi on za mjesto koje se zove Crkva Krista Isusa, narod Božji se okupio. I nakon toga se pleše hinduistički ples od 1000, takozvanih 1000 ruku. Sa lotosovim cvijetom u pozadini, na bini. Ne križ, već lotosov cvijet. Hinduistički ples. Ali to je Hillsong. Da li oni imaju utjecaj u svijetu? Itekako. To je samo jedan u nizu. Ili jedna u nizu ružnih stvari koje se događaju. A mladi ljudi idu kao grlom u jagode bez pravog duhovnog razumijevanja što se događa. Misleći da je takvo nešto prihvatljivo. Sad to je mala digresija bila, ispričavam se, ali kad kaže u Malahiji, kad razumijemo da se poganski način štovanja Boga uvukao u bogoštovni sustav u Izraelu, a znamo da su oni jedan trenutak se kajali i rekli, o Jahve, oprosti nam, bit ćemo dobri, kajemo se, rušimo idole. Nakon toga su opet štovali idole i klanjali se teocima i ašerama i tako dalje. Nevjerojatno, ali istinito. Idemo dalje u tekst ovoga jutra koji je za nas. Dakle, nažalost, i mi smo danas svjedocima, ponovit ću se, velikog emocionalizma u suvremenom kršćanstvu, a bez pravog djelovanja Duha Svetoga u crkvama diljem svijeta. I zašto se to događa? Zašto su žrtve odbijene? Zašto Bog odbija molitve? I vi pitate zašto? To su se pitali. Pa dobro, Jahve, Gospode, ali zašto ti odbijaš naše žrtve i naše prinose? Zašto Bog mora odbaciti takvu vrstu bogoštovlja
Zašto? Jer ne može prihvatiti štovanje, pa sve ako je ono popraćeno i sa suzama, Bog to ne može prihvatiti ako osoba koja prinosi žrtvu svjesno živi u grijehu. Sad dolazimo do malo konkretnih stvari. O kakvom je grijehu riječ? Pa riječ je o jednom vrlo, da kažem tako, oprostite na izrazu, popularnom grijehu, učestalom ili sve popularnijem, koji se događa i unutar kršćanstva. A riječ je o razvodu braka i bračnoj nevjeri. O tome je riječ. Pa onda poslušajmo 14. stih Malahije, 2. poglavlje. I vi pitate zašto? Dakle, zašto žrtva Bogu nije ugodna? Bože, zašto ti žrtva moja nije ugodna? Zašto suze moje, naše, nisu tebi dovoljne? Zato što je Jahve bio svjedok između tebe i žene mladosti tvoje, kojoj si nevjeran, premda ti drugarica bješe i žena tvojega saveza. Vrlo jasno, crno na bijelo, riječ je Gospodnja. Kontekst, vratimo se kontekstu, grijeh Božjega naroda u Judi bio je duhovna nevjera. Napustili su Jahvu i pošli su za drugim bogovima. To je bio njihov grijeh. Prekršili su savez u koji su sa Bogom stupili dragovoljno. Bog i njegov narod jesu bili u savezu. Međutim, taj savez je sada u prekidu. Savez i zajedništvo sa Bogom je narušeno. Međutim, kao što je judejski narod iznevjerio Boga i napustio savez, krenuši za drugim bogovima, tako su i muževi judejci iznevjerili se svojim ženama i krenuli za tuđinkama. Da li vidimo korelaciju? Judejci su napustili savez sa Bogom, krenuli za tuđim bogovima. Konkretno, muževi Judeje krenuli su za ženama tuđinkama, a rastavljali se od svojih supruga. Malahija 2.11 to pojašnjava, čitam Gospodnju riječ. Iznevjerio se je Juda. Učinili su sramotu u Izraelu i Jeruzalemu. Jer Juda je oskvrnuo svetinju, Jahvi dragu i ženi se kćerju tuđega božanstva. Dakle, osim duhovne nevjere, događala se i ona de facto nevjera, jer su Židovi, Judejci, dakle, sklapali brakove, stupali u brakove sa ženama iz drugih naroda, a one su sa sobom u njihovu novu obitelj donijele tuđe bogove. O tome govore i Ezra, i Nehemija, i Malahija, o toj problematici. Da bi se, dakle, Judejac, pripadnik Gospodnjega, odabranog naroda, oženio tuđinkom, on je morao otpustiti i razvesti se od svoje žene, rekli bismo danas, iz prvog braka. Otpustio jednostavno ženu iz prvog braka, ona ni kriva ni dužna. Problem je tim veći što su svoju prvu ženu Judejci zapravo oženili sukladno Božjem zakonu, te im je Bog sam bio svjedokom sklapanja njihovog bračnog saveza. I potpuno su oni to sve izignorirali. Kakvu poruku Bog, dakle, šalje svome narodu? 16. redak. Evo kakovu. Jer ja mrzim otpuštanje žena, govori Jahve, Bog Izraelov, i onoga koji nevjerom haljine svoje kalja, govori Jahve nad vojskama. Poštujte, dakle, život svoj i ne budite nevjerni. Riječ je Gospodnja. Amen. Dakle, razvrgnuće braka, napuštanje žene,
s kojom si pred Bogom sklopio bračni savez, obećao vjernost do konca svojega života, u ovom slučaju ključnim je razlogom za neodgovorene i neustišane molitve. Poremećeni međuljudski odnosi, posebice bračni odnosi, mogu dakle imati dalekosežne negativne posljedice. Kao što je to bilo onda, tako je i danas, dragi brate i draga sestro u Kristu, draga crkvo. Dakle, poremećeni međuljudski odnosi, posebice u braku, mogu imati dalekosežne negativne posljedice. Sad moguće među nama ima onih koji nisu u braku i u bračnoj zajednici. Ima sestara u Kristu ovoga jutra. Iako je ova riječ isključivo i posebno, ne isključivo, već posebno namijenjena braći u Kristu, oženjenima, apeliram na neoženjene, neudate, dakle neoženjenu braću, neudate sestre i sestre u Kristu općenito, da slušajući ovu poruku zapravo vape Bogu i da se zajedno udružimo u molitvi da se takovo zlo i takova pošast koja je i u crkvi Krista Isusa prisutna, dakle utjecaj svijeta, pa onda vele, doslovno, ja sam čuo za jednoga prijatelja koji se rastavio, veli zbog, kako se ono veli, nepomirljivih razlika. Kao da čitaš nekakav tabloid iz Hollywooda. Zbog nepomirljivih razlika žena ga je ostavila. Šta god to značilo. U ovom slučaju žena ostavila njega, ali neki muževi ostavljaju žene. Dakle, to je taj utjecaj svijeta, a mi smo pozvani biti što? Sol svijetu. Ne da svijet ima utjecaj na nas, već da mi svojim ponašanjem, svojim životom, usprkos nepovoljnim okolnostima, imamo pozitivan utjecaj na svijet oko nas. Gospod im je dakle jasno dao do znanja što on misli o njihovim molitvama, o štovanju i o njihovom ostavljanju žena. Kaže im, nećem više vaše molitve. Mrzim, vrlo snažna riječ, zar ne? Može li snažnije? Mislim da ne može. Mrzim otpuštanje žena i oni koji to čine, vrlo bitno ovo, vidimo ovdje, veli, nevjerom haljne svoje kalja. Ta riječ također nosi u sebi konotaciju, može se prevesti sa nečistoćom, odnosno, ispričavam se, nečistoća, nevjera, da, već nosi konotaciju, htio sam reći, nasilja. I to je vrlo zanimljivo za nas danas, jer se može prevesti i reći i onoga koji nasiljem kalja svoje haljine kad otpušta ženu. Nevjera i nasilje u ovome kontekstu idu zajedno. Zašto je to za nas bitno? Pa evo, zbog obiteljskog nasilja koje se događa diljem svijeta, nažalost, zbog obiteljskog nasilja koje se događa u Hrvatskoj, ali i, oprostite mi što ću to tako otvoreno reći, i zbog obiteljskog nasilja koje se događa i unutar crkve, unutar naroda Božjega. Ima li dakle obiteljskog nasilja u kršćanskim domovima? Nažalost, odgovor je pozitivan i odgovor je da, ima. Pa ću dalje reći da, dragi oženjeni brate u Kristu, moguće nisi svoju ženu napustio zbog neke druge, ostavio, ali si joj ipak moguće nevjeran. Nevjeran ženi svoje mladosti i ženi svojega saveza. Sjeti se, dopusti mi podsjetiti tebe na savez, na riječi zavjeta koje si prigodom stupanja u brak i bračni savez izgovorio, a tom savezu Bog je bio svjedokom. Kakav si prema svojoj ženi? Dakle, pitanje, jesi li dobar i pažljiv muž, brižan, ili moguće grub i neprijatan, možda osoran, nezahvalan i bezobrazan? Smatraš se kršćaninom,
ali svoju ženu ipak zlostavljaš. Bilo psihički, bilo fizički, bilo seksualno. To se događa i unutar naroda Božjega. Moguće je samo ignoriraš, odbijajući iskrenu komunikaciju i na taj način je kažnjavaš. Možda si vulgaran i na svoju ženu se samo povremeno izderavaš. To bi kao ono bilo ok. Pa povremeno se izderem, izvičem na nju i to je to. Barem nije trisku dobila. Ali sam se, lakše mi je sada. Lakše mi je. Samo povremeno i onda kad nitko ne čuje. Moguće je samo tu i tamo čušneš. Tako da se ne primijeti. I onda nakon svega toga dođeš fino u crkvu, otpjevaš koju pjesmu, pomoliš se, pričestiš se, popričaš sa ljudima, budeš ljubazan i ponašaš se kako? Pa zna se kako. Zna se. Kao da je sve u najboljem redu. A nije. I ti to jako dobro znaš. Iznenadili biste se, braćo i sestre, čega sve ima u kršćanskim domovima. Kako je sa stanjem da to lokaliziramo u tvome dvorištu? U tvome domu? Kako je stanje u tvome braku, u tvome srcu? Ima li svetosti i čistoće? Nadam se da da. A nadam se da ne. Svako malo neka šporkica, neka šporka misao, neka šporka izjava, šporki jezik, šporko djelo. Sjetimo se svi skupa i sjeti se, dragi brate, u Kristu Isusu Gospodnjih riječi iz Mateja 5:28. A ja vam kažem, riječi Gospodnja, tko god sa požudom pogleda ženu, riječ je o prezent aktivu. Dakle, gleda, pa ne skida baš previše pogled. Gleda ženu, ili kako to Ljudevit Rupčić lijepo prevodi, ko pogleda ženu žudeći je, dakle ne prestaje žudnja, već je u srcu s njom učinio preljub. Da kako i ono obrnuto je istina. Ako li udana žena gleda drugog muškarca, već je u srcu svom s njim učinila preljub. Stoga molim vas, rekao bih, dopustite mi biti toliko slobodan ovoga jutra, molim vas, draga braćo, muževi, preispitamo danas svoja srca pred licem Gospodnjim. I nek nam riječ koju ćemo sada čuti bude na ohrabrenje. Čujmo smjernice iz Božje riječi, iz Novoga Zavjeta, kako bi kršćanski brak trebao izgledati. Prvo čitanje iz Efežanima 4. poglavlje 31. i 32. redak. Daleko od vas svaka gorčina i srdžba i gnjev i vika. Preispitaj se. Ima li u tvome srcu gorčine prema ženi? Ima li srdžbe? Srdiš li se? Gnjeviš li se? Vičeš li na nju? I dalje veli i hula sa svom opakošću. Naprotiv, budite jedni drugima dobrostivi, milosrdni, praštajte jedni drugima kao što i Bog u Kristu nama oprosti. Jeste, znam, ovo se odnosi na cjelokupno tijelo Kristovo i na sve međuljudske odnose. Ali ako se odnosi na sve međuljudske odnose, onda se i tekako odnosi na kakove bračne odnose unutar crkve Kristove. Dakle, kršćanski brak treba biti slika otajstvenog zajedništva između Krista i njegove crkve, njegove svete zaručnice. Efežanima 5:21, sad govori Pavao Sveti specifično upravo o braku. Podložni budite jedni drugima u strahu Kristovu. 33. redak će reći, dakle, neka svaki od vas, brate, neka svaki od vas ljubi svoju ženu kao samoga sebe, a žena nek poštuje svojega muža. Ima li nam što za reći
apostol Petar, naime on je bio oženjen. Da se malo našalim, pa kao što Pavao zna, ne zna on puno, on nije oženjen, ali Petar zna. A Petar potpuno podržava Pavla. I ide još korak dalje.